Veliki pozdrav svima, veliki pozdrav početnicima u kriptovalutama, svima onima koji tek ulaze u ova bespuća kriptosvijeta. Želim s vama podijeliti jedan dobar podatak, čisto kad se mislite o Binanceu, uh, udar na Binance, ovo ono, zašto ga napadaju, kako ga napadaju i tako dalje. Želim s vama podijeliti tri stvari, ne znam da li ste znali sve tri koje su vezane povezane sa Binanceom i mislim da je bilo dobro da znate i ovakve stvari i ovakve informacije, čisto neke osnovne stvari kad pričamo o kriptomjenjašnicama, o tome ko je koliko jak na ovoj kripto sceni i onda ćemo možda doći i do razloga zašto mnogi napadaju Binance. Ne znam da li ste znali ovo, bacamo se odmah na sliku koju sam spremio za vas. Binance je vlasnik, znači Binance mjenjašnice, to je centralizirana mjenjačnica Binance, ne znam da li ste znali, vjerojatno jeste, jer zbog toga i znate i čuli ste za Binance. Binance Binance je vlasnik Trust Wallet. Trust Wallet, ovo sam krivo napisao, Dex mjenjačnica iskreno nije mi se dalo ljudi editirati. Opet zaletio sam se, sejvao sam sve, išao sam snimat video, tako da zanemarite ovo što pise, piše Dex mjenjašnica. Znači Binance je vlasnik Trust Walleta, znači hot wallet koji se povezuje sa DEX mjenjašnicama i onda možete direktno i tamo da niko živ ne zna niti vaš identitet, niti vaše ime, niti vaše prezime, sa, sa, znači sa trust walletom dovoljno ga je skinuti na neki mobitel, i možete doslovno, neko vam može poslati USDT, vi sa tim usdt možete se spojiti na Pancake Swap ili bilo gdje, izvršiti zamjenu i možete čuvati tu svoje kriptovalute. Jedan od najvećih voleta na svijetu, također je u vlasništvu binance Isto tako, Binance je prije nekog vremena kupio jednu od najvećih platformi na svijetu koja je naj, najčešće početna točka svima za pregled stanja u kripto svijetu, kriptoteme, kriptovalute, to je CoinMarketCap preko 20 nešto tisuća ulistanih kriptovaluta tamo znači coin market cap u vlasništvu kompanije Binance. Kad sve ovo vidite, puno će vam biti jasnije zašto toliko napada na njih i naravno kad se tu uzme podatak još 120 milijuna korisnika u svijetu, znači apsolutno najjači trenutno igraš na sceni, međutim, mislio sam da je možda važno i da znate i te dodatne neke podatke koji se na čine nebitni. Pazite, mi tu ne pričamo, još Binance je o mnogim drugim stvarima, Binance investira u neke projekte koji tek krenu, u neke kompanije, najbolji primjer Aptos. Aptos za koji svi znate, preko 200 milijuna dolara je Binance stavio unutra kad je priča krenula, na primjer. Sada su uložili u Twitter 500 milijuna dolara, nebitno i tako dalje. Međutim, ove dvije stvari za kripto svijet su važne. Trust wallet je njihov, coin market cap je njihov.